kao da je morska vila, sve je moje snove ostvarila. Na obalama vrele, neprospavane noći, kao da je dio plime, modro more šumi njeno ime. I sklada tihe pjesme, pjesme o samoći, kao da je dio sna što me nosi zvijezdama. I dok je ljubi, ona se pretvara da spava, grijana zlatnim suncem moje ljubavi. I dok je ljubim kao more, njeno tijelo podrhtava, poveli me prostranstvima gdje svi pjevaju o ljubavi. Dragi gledatelji, već smo se na samom početku prisjetili vrlo, vrlo lijepih i mislim da mogu reći i povijesnih dana. Dana kada je naš hrvatski rukomet bio obojan u najljepše boje, u zlato, srebro i broncu. A vjerujemo da će se takvi dani uskoro i ponoviti. I zato ste dobrodošli u spomenar. U našem spomenaru danas nam je zaista čast ugostiti velikog, velikog i svima nam dragog igrača koji će nam sigurno puno toga zanimljivo otkriti vezano za pobjede, možda i za poneke poraze, o svome životu, a naravno i o rukometu. Čast nam je danas pozdraviti našeg dragog Igora Vorija. Igore, dobrodošao. Još bolje te našao. Igore, evo, zaista mi je drago što si nam gost, jer eto, iako smo se čuli prije samog prvenstva, baš mi je drago da je to sada nakon prvenstva, jer mislim da nekako dok si ti ovdje prisutan, možemo zaista zahvaliti svim našim rukometašima, reći im od srca hvala što su ipak, ja vjerujem, dali sve od sebe. Ti si puno, puno već i komentirao, zvali su te i na mnoge televizije, u medije vezano za samo prvenstvo, ali evo možda ovako spomenarski da zaokružiš prije novih početaka, tvoj dojam može biti objektivan, može biti malo i emotivan, kakav god ti osjećaš. Pa, ja znam da smo mi navikli naše navijače i sve ljude na dobre rezultate, na uspjehe. I sami sebe smo prije svega naviknuli na to. Ali jednostavno ovo prvenstvo je bilo stvarno jako čudno. U čudnim okolnostima, uz milion problema, ne samo što smo mi imali, nego sve ostale reprezentacije na turniru. I definitivno da mi sami nismo zadovoljni sa našom prezentacijom. Ali opet, kroz sve probleme koje smo imali, donijeli su nam i nešto dobro, a to su neki igrači koji su iz drugog plana ušli u reprezentaciju i pokazali su se kao jako dobri za budućnost rukometa. Ali ono što je najveći problem, a to je, i to stalno ponavljam, tu ne ovisimo mi samo o sebi, jednostavno uvjeti u kojima mi radimo su jako, jako teški. Gdje su uvjeti ne baš bajni. Ali u svemu tome mi uspijevamo naći nešto pozitivno. Djeca nam i dalje dolaze na rukomet i nadam se da u budućnosti, s jednoj svjetloj budućnosti za hrvatski rukomet i hrvatski sport općenito, jer mislim da trebamo pozitivno misliti. Pozitivno misliti. I bit će. Nadam se da će doći. Eto, nadamo se svi. Nadamo se. Zadržati onaj pravi i pozitivan i sportski duh. Ja mislim da i ne postoji neki negativan duh, da nije dopušten u sportu. A još sad. Ne postoji, postoji. Postoji, vjerujte mi. Dođe trenutak da ti je svega preko glave. Ali ono što sam ja rekao, u sportu i sportaši sami moraju se što prije dignuti.
što prije dignuti i izdignuti iznad toga i ići dalje, jer sport ne prašta. Uh-huh. I u sportu se ne živi od jučer, nego živiš za danas i za sutra i to je tako. Uh-huh. Evo, sada si rekao zanimljivu rečenicu da sport ne prašta i vjerujem da je vama veliki uvijek i sada, naravno, sadašnjim igračima taj jedan psihički pritisak, ali nekako smo mi ti navijači koji možda najviše, jel da, doprinosimo stvaranju tog pritiska, tu uvijek ta ključna riječ očekivanja. Evo, kako gledaš, kako bi se mi trebali sada, kao da smo svi jedno, dišemo i sa našim nogometašima i rukometašima, tenisom dok igramo, kako da evo i mi zadržimo s vama taj sportski duh? Pa, no, mi sami, sad ću govoriti o rukometu, znači mi sami od sebe prvo očekujemo i stvaramo si pritisak. Mislim da pritiska u sportu je uvijek dobro došao, ne pritisak onaj koji ti na kraju stvori probleme, ali s pritiskom se moraš nositi, tako funkcioniraš na kraju kroz cijelu svoju karijeru. Ali ono što je malo specifično za Hrvatsku, što mi samo poznajemo prva mjesta i drugo, ostalo više ništa nije dobro. Ne priznajemo. To više nije dobro, to su problemi. Kad smo osvajali zlata, to je bilo super, to je normalno. E, kad smo bili drugi, to više nije normalno. Kad si treći, to je... Šta je sad? A ako ne uđeš, ako ne uzmeš medalju, to je katastrofa. A to nije baš samo tako. Kad vi pogledate ulaganja u sport kakva mi imamo u Hrvatskoj, naspram ostalih zemalja, mi smo tu ne zadnji, nego uvjerljivo ispod te crte. I onda kad vidiš ta sve i nogomet, i rukomet, i koliko košarkaša imamo, tenis, da ne nabranjam sada nekoga, ne zaboravim, to je nevjerovatno nešto, nevjerovatno. Imamo strašan talenat, imamo strašnu volju, taj nekav entuzijazam, volja, želja, igranja za reprezentaciju, to ja mislim nema ni jedna zemlja tako, ali s druge strane sport nam je, ja sam rekao, nužno zlo nekako, tako se odnose prema sportu, što nije dobro. Ja znam moji prijatelji, koji su igrali sa mnom, sad se isto ostali su u sportu, u rukometu. Reću vam jedan primjer. Jedna Mađarska koja sad na zadnjem prvenstvu nije ni prošla u drugi krug, ona je u zadnjih, ne znam, 6-7 godina 10 milijuna eura samo na akademije uložila. Znači, jedna Mađarska je uložila 10 milijuna eura samo na akademije. A da vam ne govorim o klubova od Vesprema, od Segeda, od Tata Banje koja se sad, gdje je MOL ušao kao glavni sponzor, gdje imaju svi arene. Znači, mi smo još uvijek tu, kasnimo i ne tražimo mi ne znam šta, ali ako ništa drugo, barem uvjete da imamo normalne zarade. Uh-huh. Evo, zanimljivo mi je, nisam zaista znala tu stranu priče ili stranu medalje, ali kako ti to tumačiš? Može li se to promijeniti i do koga je to? A to je samo na državi. Mislim, to je sad ulazimo u neke sfere koje ja niti se razumijem dobro, niti se želim razumjeti, to me ne interesira, ali definitivno ono što sam vidio vani i što vidim sad ovdje, jedino kad država odluči da uloži u sport, da pomogne sportu, ta će nam bit i bolje. Uh-huh. Ja se nadam. A ovako je cijelo vrijeme na nekakvom smo ili hoćemo ili smo ovdje na rubu. Cijelo vrijeme živimo na nekom rubu što nije dobro. Rekao sam malo prije, nije normalno da premijer ligaši rukometni nemaju uvjeta za termine. Nemaju termine u dvorani za trening. To meni nije normalno. Govorimo o seniorskom sportu koji bi danas sutra taj jedan klub, da ga sad ne imenujem koji je, da se ne bi neko uvrijedio, trebao bi dati igrača za seniorsku A reprezentaciju. Uh-huh. A to je, ja ne znam kako. Da, ja ne znam kako je to moguće. Uh-huh. Dok to ne riješimo, ne tražimo mi ne znam šta toliko velikoga. Ja sam rekao, samo nam dajte uvjete. To je prvi osnov da nešto napravimo, uh-huh. A to preduvjet, su uvjeti. Preduvjet, tako je. Znači, preduvjet da nešto stvorimo, da imamo vremena za rad sa tim mladim igračima, uh-huh. Da ih dobijemo na neki način. Jer kako ću ja njega dobiti, imam sat vremena, termin u dvorani, dvorana uh-huh. koja isto tako nije rukometnih dimenzija. Uh-huh. Znači, to je za mene jako loše. Uh-huh.
Igore, evo, pričao si sada i o očekivanjima, u stvari kako trebamo biti uvijek pozitivni, ali opet ne očekivati uvijek čuda, no vi zaista jeste bili, pamtimo, a vidjet ćemo i na samom početku smo vidjeli godine zlatne, srebrne i brončane. Pa evo, puno sada bilo i analiza, ljudi pokušavaju shvatiti što se sve dogodilo, svako ima svoje tumačenje, nek smo mi čuli i tvoje stručno mišljenje. No, je li ipak i u najidealnijim uvjetima, evo, od prostora do dobre igre, do dobre postave, ipak možda u pitanju jedno pravo čudo, neki bi to nazvali srećom, drugi Božjim blagoslovom, da se evo dogodi to što se s našim kaubojima, evo s vašom reprezentacijom dogodilo? Ili mora biti nešto i više u zraku? Nešto mora biti. Za nešto napraviti moraš isprovocirati malo i sreću. I ono gore, ja kažem, eto, nogomet, onaj primjer gdje smo prošli 3 utakmice na penale. Ali sve to je nešto bio neka preduvjet da se napravi, da se isprovocira to i da sreća se okrene na tvoju stranu. Da ona jedna odbijena lopta ne ode protivniku, nego ode tebi u ruke ili da Rakitić zabije zadnji penal ili Čilić zabije zadnji as. Sad da ne idemo dalje. Mislim da u sportu, ako si fokusiran, ako si predan, ako izađeš iz te neke komfort zone, da kad tad ti se to mora vratiti. Kad tad ti se mora vratiti. Neko prije, nekom kasnije, ali siguran sam da ako vjeruješ u sebe, vjeruješ u ono što radiš, uz dozu sreće, a prvi preduvjet je da si zdrav, normalno da nemaš povreda, da kad tad će doći ono što si ti zaželio da ti dođe u sportskom smislu rezultata. Evo, i u sportu, a možemo to, ja mislim, primijeniti općenito u životu, jel da? Pa mislim da možemo, jer ja sam rekao, sport je puno toga te nauči, ne samo nešto što ti radiš na treningu, nego životno ti puno toga te usmjeri, daje ti jednu disciplinu, jednu predanost, jednu kolegijalnost. Jer u momčarskom sportu, ako nemaš kolegijalnosti, ne možeš funkcionirati. Teško je funkcionirati sa 20 ljudi, a da si ti poseban sam za sebe. To je jako teško. I to te uči od malih nogu pa sve do senijera. Uh-huh. I sada si ti nama napravio najljepši uvod rečenicom od malih nogu do senijora. I mi ćemo sada čuti zanimljivu priču, zaista pravu sportsku priču tvoga djetinjstva, čim čujemo jednu lijepu pjesmu Na krilima pobjede. Ratničko srce ne kuca, velikoj sreći se nadaj, jer sreća prati hrabre. Idemo naprijed, idemo do kraja, čast i poštenje naša su snaga. Sva grla koje nose bože, na putu kroz ponose snove, na krilima pobjede mi dižemo zastave. Svaka sekunda se broji, svaka minuta se pamti, na krilima pobjede mi dižemo zastave. Igore, evo, vraćamo se mi tragovima tvojega djetinjstva. Mi u stvari jesmo pa dosta blizu mjesta gdje si ti odrastao. Ja sam odrastao u Sesvetama,
mogu reći da cijelo moje djetinjstvo sam tamo proveo. Cijelo djetinjstvo u sportu. Od 6. godine sam se bavio sportom, samo sam se bavio nogometom. Ali paralelno sam ja trenirao i tenis, i karate, i rukomet, i sve sam ja to trenirao. Da je došao jedan dan gdje je mama rekla, sine, aj sad odluči se, ne možeš na 100 strana. A kako je u to vrijeme kad sam ja počeo trenirati rukomet, bila Atlanta 96. olimpijski pobjednici, cijeli kvart je bio lud za rukometom, znači rukomet je bio broj jedan. Na ulicama se igrao rukomet i svi moji prijatelji su otišli na rukomet. I onda sam otišao ja, malo sam onda malo nogomet, malo rukomet i prevladao rukomet i tako je sve krenulo. Igore, evo, ja sam najavila zanimljivu priču tvojega djetinjstva. Mislim da će gledateljima biti itekako zanimljivo čuti. Evo, govorio si sam koliko je bitan trud, koliko je bitna upornost. A evo, što se dogodilo u tvome djetinjstvu i mladim danima? Je li odmah sve bilo idealno? Evo, najbolji rukometaš, Igor Vori, kako je to izgledalo? Pa, ono što je najbitnije u svemu da sam imao veliku potporu obitelji, roditelja koji su stvarno, ako sam trenirao nogomet, oni su rekli, sine, dragi, ti si trenirao nogomet, ti si nama najbolji. Ako sam trenirao rukomet, ti si nama najbolji trener rukomet. I imao sam stvarno podršku cijele obitelji, ali nije sve tako idealno bilo. Ja sam rekao, ljudi, vidi samo onu jednu stranu medalja, a druga strana je da bilo je problema gdje sam htio na kraju odustati od rukometa. I to je bilo ono, već definitivno da prestajem igrati rukomet. Gdje bi se vratio u matični klub, onako amaterski nešto igrati, to je to. Međutim, ja spominjem jednog trenera, to je Boris Dvoršek, koji je u tom trenutku koji je da li je napravio ključni potez, je vjerovatno. Da li je odradio jedan razgovor sa mnom koji je na mene imao velik utjecaj, a to je da ja sam bio u tom trenutku u trećoj ekipi Zagreba i neki moji tadašnji suigrači koji su bili bolji od mene su prelazili u drugu ekipu Zagreba. U to vrijeme Badel Zagreb, druga ekipa je bila pojam. I ja u trećoj ekipi nisam nikako igrao, ja sam htio prestati s rukometom, odnosno htio sam se baviti amaterski. Dva puta tjedno na trening i to je to. Znači slabo su te prosti uključivali uopće u igru, jel? Ja sam trenirao, nisam igrao i... Uh-huh. Sjedio na klupi praktički. Sjedio na klupi. Uh-huh. Ali jednostavno izgubio sam volju, više mi se nije dalo. Uh-huh. I onda je na poziv, na jedan razgovor sa gospodinom Dvoršekom, gdje on meni rekao da ću ja sad, da razmislim da ću ja iz treće ekipe doći u drugu ekipu. I sam njemu rekao, nema logike. Znači, ne igram u trećoj ekipi, kako ću igrati u drugoj ekipi onda? Gdje on onda meni rekao, gledaj, imamo jedan plan, da vidimo će to uspjeti. A to je da ja sam prije igrao vanjskog, više neću igrati vanjskog, igrat ćeš pivota. Igrat ćeš svaku utakmicu po 15-20 minuta, ako ćeš biti dobar, igrat ćeš dalje. Ako ne, to je to, radi, treniraj, dat ćemo ti priliku pa ćemo vidjeti. Ja sam pitao mene se slažeš s tim. Ja sam im rekao, slušaj, staviti mene na gol. Što se mene tiče, ako ću ja igrat, nema problema. I stvarno, kad je počele su pripreme, krenula je sezona, ja sam svaku utakmicu po 15-20 minuta igrao. Ako sam igrao dobro, igrao sam više. I onda spominjali smo prije sreću, trebaš imati malo i sreće u životu. Ja sam imao sreće u tom trenutku. Znači, bilo je, ljetna pauza je bila i ja sam s mora se vratio kući. I za 2-3 dana sam ponovo trebao ići na more. Međutim, prva momčad je već počela s pripremama. I ozlijedilo mi se par igrača na treningu i oni su zvali igrače koji su im trebali. Neki su bili na moru, neki nisu mogli i ja sam bio u Zagrebu. Igrom slučaja sam bio u Zagrebu i popodne dođe na trening. Pokojni Velimir Kljajić je bio trener i ja sam popodne došao na trening i od tad sam ostao u seniorskom rukometu u prvoj ekipi Zagreba. Gdje sam trenirao s prvom, igrao malo za prvu, malo za drugu. I tako je to sve krenulo. Ali opet ponavljam, uz malo sreće.
uz puno rada. I strpljenja. I malo inata. Čovjek se neki put i umori od svega toga. Umori, ali moraš imati nekoga ko će znat s tobom. Znači, taj trener u mlađim dobnim skupinama koji je meni prišao i objasnio mi situaciju kakva je u tom trenutku i pružio mi je šansu, ja sam rekao ok, probat ćemo još jedan put, ide, ne ide, nemam šta izgubiti. Uh-huh. I na kraju se pokazalo dobro. Evo, vjerujem da bi tvoja sportska priča iz mladih dana bila i da će biti i motivacijama evo, mnogim mladima i djeci koja sanjaju evo, postati profesionalni ili rukometaši ili bilo koji sportaši. Imali jesmo već naše drage goste sportaše i govorili su naravno o odnosu i koliko odnosu trenera i igrača i koliko zaista trener može pomoći i utjecati. No evo, ovakav slučaj još zaista nisam čula, nego prvi puta kod tebe. Gledaju nas i mnogi mladi, evo sigurno će naučiti puno iz tvojega primjera, ali možda možeš uputiti i poruku i njima, a evo i trenerima, kako onda nekako jednako i raspodijeliti i uočiti svu djecu i dati im jednaku priliku. Sigurno to nije lako, možda niti moguće, ali nekako vjerujem da se mnogi talenti možda ovako ipak sjede na klupama i čekaju da zaigraju i osjećaju se možda zapostavljenima. A to je sad već jedna priča koja... Nova stranica. tu bi se moglo jako dugo pričati o tome. Pa mislim da prije svega ne možeš ti uvijek sve talente prepoznati i vidjeti i to je jako teško. To je... Samo antitalente. Dobro, to je nemoguće. Da. I uvijek ti negdje jedan neko sazre kasnije, neko prije, pogotovo u rukometu gdje ti u rukometu najbolje godine su ti sa 27, 28, jer je takav sport, kontaktni sport je. Ali šta je najveći problem kod nas? I to govorim danas i trenerima koji rade sa mlađim dobnim skupinama. Svi ganjamo nekakav rezultat. Svi mi ganjamo rezultat i svi treneri prvo što naprave pogledaju semafor. Ja vodim 20 razlike i to je sad super. Ja ću doći u klub sutra i svi će biti zadovoljni i reći kako ja dobro radim. Onda ga ja pitam, a šta si ti to dobro napravio? Ja vidim dva igrača dole koja znaju nešto i ta dva vode sve. Oni vode glavnu riječ i oni su najbolji, to je sve super. Oni su djeca, mali su, oni su malo su se, prije su se razvili, imaju visinu, malo mase i mi pobjeđujemo. I to je dobro tako, 13, 14, 15, onda dođe 16, 17, ovaj što je bio ovakav ostane takav, ovaj što je ovdje i šta ćemo sad? I gdje smo sad? Znači prvo i osnovno treba djeci dati da se igraju, nek uživaju u tome, a ne normalno uz nekakvo natjecanje, a ne da mi prvo i osnovno što nam bude pogled na semafor i na rezultat. Znači svakom od tog djeteta se nešto krije i nešto mi možemo dobiti. Ja to znam da je to meni sad tu sjedim i da mi je to lako pričati i govoriti i da nisam u situaciji tog trenera. Ali mislim da u mlađim dobnim skupinama toga ne bi trebalo biti. Ja gledam jednu utakmicu i od 16 igrača vidim samo 7 na terenu. A šta je s ovim ostalima? Nije kod svakog isto da se razumijem. A šta je s ovim ostalim igračima? Oni ne vrijede. Zašto oni dolaze na trening? Pa znači, daj njemu malo volje i želje i motiva, malo ga potakni na nešto. Uh-huh. Možda je on u tom trenutku... Baš taj. Uh-huh. Mi to ne znamo. Uh-huh. Ne znam ni ja. To je teško prepoznat. Pogotovo rukometu kod mladih je to jako teško. Rekao sam, neko je sa 14, već ima visinu, masu i on je svojom antropometrijom je bolji od nekoga. Ali kad dođemo do 16-17 godina, kad se oni dođu na isti nivo, onda pitamo, a šta je s njim? Nije s njim ništa. On je i dalje isti, samo su drugi otišli malo više gore. Znači, probajmo, pa ja mislim da je to u svim sportovima je tako, da trener pobjedi u nogometu 10-0, u rukometu 10 razlike, u košarci 20 razlike, dođe u klub i kaže, kak sam dobar. I super si. Ali šta mi na kraju dobijemo od toga? Šta mi na kraju dobijemo, to je ono najbitnije. I ja tako gledam, pogotovo u reprezentaciji, gdje, znači, nama je bit priče cijele da stvaramo igrače za A selekciju.
da iz svake generacije minimalno dođe po dva igrača. To je fenomenalno, to je ogroman uspjeh. Igore, evo ti si mene zaista, vjerujem i naše gledatelje, ovim lijepim poticajnim riječima prebacio u rukometni svijet, u dvoranu. Vidim jako puno igrača, ali budući je tu spomenar, mi ćemo se naravno još malo zadržati i na tvojoj igračkoj karijeri. Bio si zaista, naravno, i u našoj reprezentaciji, o tome ćemo malo kasnije govoriti, ali i u mnogim zemljama. Samo evo ukratko tvoje uspomene evo, i na Italiju, na Njemačku, Španjolsku. Jesi li osjetio evo, i te neke zanimljive možda razlike i opet sličnosti koje vode ka rukometnom svijetu? Pa imao sam tu sreću da prošao sam puno zemalja prije svega, a onda bio sam stvarno u velikim gradovima, što nije tipično za rukomet da se igra u velikim gradovima. Ja sam imao tu priliku da sam živio, kad sam bio u Italiji, živio sam u Pratu, ali to je grad koji je naslonjen na Firencu. Znači, praktički imao sam do Firenze 10-15 minuta. Prve godine, onda sam živio na jugu Italije, skroz dole na jugu, kod Barija. Fenomenalno. Rekao sam mjesto koje... To su mali gradići, ima ih jako puno. Ljudi toliko topli, toliko pristupačni. Grad u koji je živio za rukomet u tom trenutku. Nevjerovatno iskustvo. Uh-huh. Onda dođeš u jednu instituciju kao što je Barcelona, to je... Svi mi pričamo ovdje Barcelona, ovako, to je povijest, to je klub, to je... Ali treba to osjetiti. Ali kad dođeš tamo i kad to vidiš i kad to doživiš, tek onda znaš da si dio nečeg posebnog. Uh-huh. Ti si član Barcelone i ti si taj. Bez obzira da ti igraš nogomet, košarku, rukomet, hokej u dvorani što su imali još. I bilo je hokej na ledu i ne znam šta već. Ti si član Barcelone i ti si taj. Poslije je bila Njemačka, to je san svakog rukometaša da dođe u Njemačku, to je NBA, pune dvorane, fenomenalne atmosfere, svaka utakmica donosi nešto novo, nema favorita, znači u Njemačkoj nema, ne postoji favorit, to je jedina liga gdje zadnji sigurno može pobijediti prvoga, to je znači 100% tako. Je stvarno nešto posebno. Uh-huh. Nešto posebno. I onda moja onako pred kraj karijere stvaranje jednog kluba. Bio sam dio stvaranja jednog kluba, jednog dream teama, a to je Pariz, gdje su u tom trenutku dolazili stvarno vrhunski igrači od Hansena, Omejera, Narcisa, Karabatića i biti dijeli stadion s takvim imenima, s takvim veličinama. I da pod stare dane, pod navodnike moje karijere, sam toliko toga naučio upravo od tih ljudi, od tih igrača koji su osvajali i osvojili su sve što se može osvojiti, nešto i po više puta, jedno iskustvo neprocjenjivo. I mislim da pogotovo te zadnje godine kad dijeliš slačionu ja sam u tom trenutku bio sa 4 najbolja igrača na svijetu. Bio je Omejer, bio je Narcis, Karabatić i Hansen. I od svaki je poseban, svaki je za sebe, a od svakog možeš toliko toga naučiti da je to stvarno nevjerovatno. Je li ti ostalo evo, dosta znanja stranih jezika? Pa obično kažu da se najviše i najbolje nauči, jel da, u kontaktu svakodnevnom. Ali... Pa je, španjolski, njemački mi je pričam normalno. Francuski, iskreno, počeli smo ga učiti. Ja više nisam imao toliko ni volje za učiti francuski, jer smo mi u slačioni pričali sve samo ne francuski. Uh-huh. Znači, to je bilo i španjolskog i njemačkog. Možemo onda čuti samo evo, kako se kaže ona najljepša riječ, to je rukomet, na svim jezicima, evo, bar ove 4 države koje si naveo. Palamano, balomano. Handbal i handbal. Eto ga, bravo. Bitno je da to jel da, onako je ostalo u sjećanju. Naravno na lijepe i dobre rukometne igre. Ipak, najljepši jezik je koji? Hrvatski. I zato ćemo mi sada zaista čuti posebnu priču, istinitu, povijesnu naših kauboja. Evo, ti si danas zadužen da nam je ispričaš ukratko, ali prije toga naravno jedna zaslužena pjesma Mi smo prvaci. Jedan.
jedan narod, jedna zemlja, jedan put. Isti korak, ista nada, isti trud. Snaga je u svima, čeka vjekovima, nebo zna. Jedan narod, jedna zemlja, jedan put. Isti korak, ista nada. Evo, rkao rukomet, idemo mi naravno u našu hrvatsku reprezentaciju. Jedno zaista pravo veliko čudo. Nećemo govoriti možda o tome koliko vas svi uspoređuju, koliko ste nam se zaista urezali u sjećanjima i stvorili naravno ta očekivanja. Mislim da to je prirodno, malo i ljudski. Ali evo, Igore, ukratko, što tebi ovako prvo dođe u srce i u tvoje misli kada se sjetiš hrvatske rukometne reprezentacije u vaše doba? Pa sjetim se nevjerovatne ekipe, prijatelja i iščekivanja kad će se ponovo doći taj dan da se mi vidimo i da se okupimo. To je ono prvo što svima nama, kad god s nekim razgovarate, i to će vam reći sigurno, jer to je u tom trenutku, mi smo bili stvarno jedna obitelj, to nisu bile floskule, to je bilo tako. Mi smo živjeli za to kad ćemo se ponovo okupiti i kad ćemo biti zajedno i kad ćemo provoditi vrijeme što na treningu, što na utakmici. Jer jednostavno kad se našla se takva grupa ljudi, i to je bilo nešto nevjerojatno. I onda uz to još ti dođu rezultati. Gdje ćeš bolje? Meni je zaista prva asocijacija na vas i moja neka sjećanja. Sve sam vas doživljavala poput pravih onih velikih sportskih divova. Em ste svi bili visoki, snažni. Ali osjetilo se to neko prijateljsko zaista ozračje da je vladalo i među vama. No, svakako moramo spomenuti i našeg, odnosno vašeg legendarnog trenera, a to je Lino Červar. Ono što je zaista bilo vidljivo jest da su i rezultati bili tada i najjači, ali u stankama, bilo da ste pobjeđivali, a kamoli da ste možda bili u manjku i zaostatku sa kojim golom, vidjeli smo da je Lino ovako bio zaista jako temperamentan prema vama. Neki su se gledali, gledateljima je to bilo zanimljivo u stvari gledati. Uvijek su to u dnevniku prikazivali kako vas je Lino znao, ili možda prava riječ, postrojiti, izvući ono najbolje iz vas. Kako ste vi na to gledali? Kako ste se osjećali? Ili to baš bilo tako kako je izgledalo, ili ste vi navikli na taj njegov temperament? Pa navikneš se na temperament, jer ono što ste vidjeli na utakmici, mi to prolazimo kroz pripreme i još gore stvari. I onda kad dođe utakmica, to je, vam reći, kamilica. To ti je podnormalno. Sve ovo što je bilo, i Lino se posvađao s ovima, to je sve, ništa od toga nije tako. U tom trenutku on je takav temperamentan, ima takav stil vođenja utakmice. S druge strane, ima igrače koji su temperamentni, svi pobjednici. Želi on pobijediti, želimo mi pobijediti, i tu dođe do nekakvog, ne konflikta, nego onako malo grubljih i glasnijih riječi koje možda prema van izgledaju da se mi svađamo. U biti to nije tako. To nije tako. S druge strane, nijedna vojska ne može sama se voditi, mora imati svog vođu. Lino je bio taj naš koji je najbolje znao s nama, stvarno najbolje znao s nama. Znao je
kako će nas isprovocirati, kad može dobiti nešto od nas i šta će dobiti od nas. I na kraju, da nije bilo nas, ne bi bilo njega, i obrnuto, da nije bilo njega, ne bi bilo nas. Znači, to je jedna grupa ljudi koja je u tom trenutku stvarno funkcionirala besprekorno. Uz sve, ajmo reći po navodnike, probleme, svađice, sitne koje su tu, ali on je to sve radio sa nekom namjerom. Znači, on je znao da se danas treba posvađati sa mnom i on će sve napraviti da se sa mnom posvađa. Na bilo koji način da isprovocira sa mnom svađu, što ja u tom trenutku nisam znao, sad sam malo iskusniji pa znam i vidim, ali on je dobio nešto od te svađe. On je dobio nešto od te svađe i koliko je on s nama manipulirao i šta je on sve s nama mogao raditi, koliko smo mi prije svega trenirali kod njega. Ja sam rekao da to danas ne može, pola ovih igrača ne bi mogao napraviti, to sam siguran, ali neću se vraćati na to, nego ću vam reći jednu priču kako je on funkcionirao s nama i kako je znao šta će dobiti od nas. Mi smo, bili smo na pripremama i odradili smo taj tri treninga taj dan i sutra ujutro je slobodno. Sutra ujutro je slobodno. Slobodno jutro do popodne. Popodne ćemo kao nekav lagani nogomet i to je kao slobodan dan. Međutim, ujutro odjedanput trening. Odjedanput trening. On je odlučio da mi moramo svi biti u 10 sati ili 11, nije bitno, u dvorani. I tu je nastao kaos. Tu je nastao opći kaos gdje su mi došli u dvoranu gdje je tu svađa bila 45 minuta. Ja sam bio tad među mlađima pa sam šutiš, nemaš ti šta govoriti. Ali ovi stariji, malo tu je kapetan, on se svađa ovako onako gdje on kaže u jednom trenutku, znate šta ću ja vam reći. Što se mene tiče, mi uopće više ne moramo trenirati. Idemo na prvenstvo, nećemo više trenirati do kraja. Mene više ništa ne zanima, radite šta hoćete, nema danas treninga, nema ništa, idemo. Di bi sad kapetan i svi ovi stariji, koji, šta nema treninga? E sad ćemo trenirati, kad si nas doveo u dvoranu, sad i mi 40 minuta trči gore, dole, gore, dole. I on se smije jer zna šta je dobio i on je to namjerno napravio, da nas isprovocira, on je znao da ćemo mi to napraviti, da li ima takve ljude oko sebe i on je uspio. On je uspio u tome da bi navečer opet sjeo s nama, ko da se ništa nije desilo. Ko da se ništa nije desilo. Znači da je neko bio u tom trenutku sa strane i slušao to sve, rekao bi ovo nije normalno, ovo će se pobiti ovdje. Ali to je bilo tako, to je bilo tako. Mi smo tako funkcionirali, mogli smo funkcionirati tako. Trenirali smo, kod njega nije bilo, ni jedan trening nije bilo lagano. Ne postoji to kod njega. Kod njega ne postoji greška na treningu, kod njega ne postoji greška u napadu, greška u obrani, to ništa ne postoji. I pod tim pritiskom, kad ti navikneš trenirat, gdje ti on cijelo vrijeme stoji iznad glave, onda kad ti dođe utakmica, onda ti je to sve normalno. Onda je on malo blaži. Rekla bi u životu, naravno uvijek mir, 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 ali treba se znati i posvađati. Treba. Nije sve dobro kad je idealno. Kad je idealno, mora malo, tako je. To je ona strast koja i pokreće nas u životu. Ništa bez toga. No evo, ono što je istina jest da, dobro, većina sportova je ovako malo grublja, osim klizanja i još nekih ovako mirnih sportova. No Igore, postoje li možda kontakti i sa, konkretno evo kod vas kada su igrale reprezentacije različitih država, postoje li možda kada završi utakmica, a recimo bude ovako nekih možda težih ozljeda ili ne fair možda tih udaraca, postoje li poslije od drugih igrača koja riječ isprike ili je sve završeno tijekom same utakmice i poslije nema nekih kontakata sa drugim igračima? Ili se ipak negdje susretnete, sjednete, kako to funkcionira? Pa, znate ono, pamti pa vrati, to je prva za ove nekakve nepotrebne udarce. Ima i toga, to je 100%. Ja sam prvi tako funkcionirao. Ne moram ja s tobom poslije utakmice ni pričat, ne moraš ti meni ni ispričavat. Ali kad tad ćeš ti doći meni ponovo negdje. Doće Mate na vratanca. Pa ćemo mi to riješiti, ta dugovanja. Ali uglavnom, pogotovo danas gdje se sve, gdje su kamere, gdje je VAR, gdje ne možeš više ništa napraviti. Sve se vidi, sve se snima. A i manje više svi su to, kad se igraju prvenstva, kolege iz klubova, puno toga su prošli zajedno i ako desi se nešto, ništa to nije namjerno. Ništa to nije namjerno.
sport koji je jako eksplozivan, brz, puno kontakata, normalno da ima udaraca u glavu, udaraca ovdje, ali nije to ništa namjerno. I niko ne ide s namjerom da nekog ozlijedi. Mislim da ja barem ne znam takoga da će ići s namjerom da ja nekoga, ne do Bog, mu se nešto desi. To ne. To ne. Ali u žaru borbe želiš pobijediti, desi se. Desi se. U ljubavi igri sve je dopušteno. Desi se, Bože moj. Desi se, ali ima oni koji su nekad davno su postojali ti specijalci, koji takozvani koji su samo bili za neutraliziranje. Treba ovoga, treba onoga, treba... Samo problem bio što njemu nisam mogao vratiti jer on centar nije prelazio. Ali toga danas više nema. No evo, mnogi su zamijetili i tvoj, naravno, i veliki talent, ali i temperament. Vidiš kako se rimuje, ide jedno s drugim. Bilo je trenutaka kada si se morao i dobro savladati da ne reagiraš na neke sudačke nepravde. Što si ti prolazio evo, u tom trenutku? Koliko je teško možda na samom terenu pobijediti samog sebe, ne reagirati i nastaviti igrati mirno, a iznutra goriš? Kad si mlad, onda svi misliš svi protiv tebe. Svi su protiv tebe i sad će se ti usvađuju i sad ćeš ti mijenjati odluke neke njegove koje... Ja ne znam još da li neko uspio da promijeni odluku u sudačku. To ja još nisam vidio. Mislim da što sam bio onako stariji i iskusniji, da sam sve manje i manje se svađao s njima. Na kraju kad smo svađa, to je nekakva rasprava, bila je konstruktivna, nije tu bilo nikakve svađe. I onda u biti shvatiš, grešim ja i on je tu da pogreši i teško je njemu vidjeti neke stvari. Ali opet vidiš u nekim utakmicama, ti vidiš di on tebe namjerno želi oštetiti ili di ti je namjerno uzeo onaj koji ne gleda tako rukomet i ne poznaje toliko rukomet, on to ne vidi. S druge strane, ja to vidim. Ne ja, nego svi mi to vidimo. I onda to, ajde jedan put ti se desi, pa i dva puta ti se desi, ali pet puta, znači to više nije slučajno. Znači to je nešto, s namjerom si došao da me uzmeš na bilo koji način. E i onda tu tebi poradi onaj adrenalin, di si se ti za nešto spremao, di si ti trenirao, di si ti ono, krv, zno i suze, da bi tamo neki tebi to sve oduzeo. I normalno da onda dođe pomračenje uma, di bi ga ti... Počastio golom. A, dobro, sad da. Nećem u detalje. ali kažem, kasnije sam to ja sve onako sebe u glavi smirio. Ja njega promijeniti, on ne može mene promijeniti. Fokusira se na svoje. Ja ludio sam. Ali to je bilo jako kratko. Kad sam bio mlađi, sve mi je smetalo. Jer sam prvo mislio kako me neko može povući za dres. Kud to njemu pravo, to nije vidio, dosudio, on mene udario. Sad da ne ulazim u detalje. I on to ne svira. Je normalno, ja ga naganjam po cijelom terenu. I onda shvatim poslije, pa u biti ti ispadaš seljak. Šta radiš budalu od sebe? Znači, smiri se, koncentrira se, radi svoj posao najbolje što možeš. Odraditi utakmicu najbolje što možeš odradi i to je to. Evo kad si sada to rekao da si se smirio i da je to ipak ima veze i sa nekakvim unutarnjim odrastanjem i prihvaćanjem svega, jeste li imali možda još i kasnije prijateljskih utakmica? I je zaista tako bilo ili si još uvijek ostao jednak na terenu? Reći ti jedan primjer. 2009. Finale, suci... Ja sam htio pogoditi suca, nisam htio pogoditi suca. Ono što je bitno je to da ja to nisam napravio. Znači, da ja to nisam napravio jer mislim da bi to obilježilo sve ono dobro što sam napravio, bilo bi taj potez bi bio. I hvala Bogu. Samo si pokazao što bi se moglo dogoditi, jel da? Pa dobro, i onda kad ja sretnem te iste suce, nakon 6 mjeseci ih sretnem u Ligi prvaka mi sude, gdje smo se mi izgrlili, izljubili, kao da smo najbolji prijatelji. Jednostavno, na kraju sam, rekao sam, postao sa sucima više prijatelji nego nekakav, normalno, uz poštovanje oni prema meni, ja prema njima. I nisam imao više
takvih problema, niti sam se uopće obazirao na to. I dan danas gledam tako da kad pitaju ko nam sudi, ja nemam pojma. Uh-huh. Niti me to zanima uopće. Uh-huh. Ne zanima me. Samo nek dođu suci i nek sude. Kak će osuditi, ja ih ne mogu mijenjati, niko ih ne može mijenjati. Nek sude normalno i to je to. Tako je. S nadom da evo, sude ipak čim pravednije, jel da? Na dobrobit svih igrača. Na dobrobit sporta. Na kraju. Dobrobit sporta, tako je. Igore, ono što evo nismo spomenuli, to je evo možda samo kratki presjek onih najljepših pobjeda i zlata, i srebra, i bronce, a možda evo i sa onim tvojim osjećajima iznutra koje si prolazio kada si zaigrao prvi put i to na svjetskom prvenstvu je bilo, jel tako? Svjetsko prvenstvo. Uh-huh. Bilo. Ne, prvi put su bile kvalifikacije za svjetsko prvenstvo 2002. godine. Uh-huh. Čuvena utakmica Hrvatska-Češka, Vranija kutija Šibica na Trešnjevci, 125 gledatelja. To je zapisano, mislim da su to malo nadodali još, da nije ni toliko bilo ljudi u dvorani. Uh-huh. Sam odlazak na svjetsko prvenstvo, mi smo se kvalificirali, sam odlazak na svjetsko prvenstvo je bilo, ne znam ako je bio jedan novinar koji nas je ispratio, ali igranje za reprezentaciju, kad čuješ onu himnu, kad obučeš onaj dres, evo ja sam se sad naježio, iskreno vam kažem, to je nešto što ja ne mogu nikome opisati, niti ja to mogu sad vama reći. Ali šta se u meni stvori, ne samo u meni, nego svima nama, ja mislim, da šta se, stanice koje se bude u tebi, ja, to je nešto nevjerovatno. To je nešto nevjerovatno i sam ja, ja sam, kad sam bio u Njemačkoj, bio neka razgovor oko produženja ugovora, ali i ostavljanja reprezentacije, neigranja više za reprezentaciju, puno izbivanja, jer to klubovi ne vole, ko u svim sportovima. Sada njima rekao, slušajte, mi možemo odmah sad raskinuti ugovor. Sad, ovog trenutka ću ja raskinuti sad svoj ugovor, ali reprezentaciju ja nikad u životu neću ostaviti. Jer to je nešto, rekao sam, posebno nešto što neopisivo, kako pjesma kaže, neopisivo. Uh-huh. I trenuci na tom svjetskom prvenstvu, pa godinu dana poslije olimpijske igre, prve olimpijske igre za većinu igrača u tom trenutku u reprezentaciji koji su bili. Ostvarenje sna. I onda dođeš do zlata. Uh-huh. Mislim, to je... U tom trenutku ti nisi svjestan toga. Pola toga ti nisi svjestan toga. Tek kasnije shvatiš šta si ti sve napravio sa svojim suigračima i kao momčad i kao Hrvatska i kao cijela nacija na kraju koja je bila zaluđena rukometom. Nešto nevjerovatno. Nešto nevjerovatno. A opet imaju sportu i ona druga strana. Nisu samo zlata, tu su i porazi. Ali što se prije digneš iz tog poraza, to si veći pobjednik. To si veći pobjednik. Najgori poraz koji mi je definitivno, to je 2009. svjetsko prvenstvo u Hrvatskoj finale, koja je trebala biti kruna te generacije. Nažalost, nismo uspjeli. U finalu su nas naši prijatelji, Francuzi, pobjedili, ali to mi je neko najteži dio u moje karijere što se reprezentacije reprezentacije tiče, je stvarno tih 20 dana, šta je, ne samo tih 20 dana, nego sve prije šta se izdogađalo, pritisak, nenormalni pritisak, znači dvorane, tada je bila i kriza ono, u Hrvatskoj, dvorane, sve se to radi rukometa, šta će biti, propast će država ako ne uzmemo zlato i sad vi to slušate 8-9 mjeseci svaki dan. Svaki dan vam neko to spominje, svaki dan vam neko baci, ako ne uzmemo zlato nije dobro, ako ne uzmemo medalju nije, neće biti ovo. Ne. Uh-huh. Vi jednostavno kad dođe prvenstvo ti si umoran. Ja se sjećam tad je Slaven Bilić bio izbornik, ako se ne varam, u nogometnoj reprezentaciji i došao nas je posjetiti u Splitu hotel gdje je rekao ja ovo ne bi poželio najvećem neprijatelju. Jer jednostavno to je tako bilo, nacija je bila zaluđena. Klima se stvorila oko rukometa takva da šta su te dvorane, to samo za prvenstvo, to će sve propast. Ko da će propast u zemlju, ko da prvo te dvorane se nisu radile samo za rukomet. Jer vi kad pogledate Arena Zagreb, u njoj najmanje rukomet se igra, koliko ja znam. Dvorana u Osijeku koja je u tom trenutku bila
i dalje funkcionira, gdje su dvije dvorane, gdje ima i košarka, i ping-pong, i rukomet, i nogomet, i sve se tamo igra. A kak ti radila se za rukomet? Znači, nije samo za rukomet. I sve te dvorane, izuzev Splita, koja ne znam šta je, ne znam kako funkcionira ta dvorana, su nekome ostale. I nekom će ostati dalje. Evo sada si spomenuo i koliko ti je teško ostao u sjećanju taj poraz. I prije si nam rekao koliko je važno uvijek se naravno to što čini sportaša, onaj pravi sportski duh, izdignuti se i krenuti dalje. Mi jako, jako dugo ljudi oplakujemo poraze naših igrača i sportaša. Možda možeš u svoje ime reći koliko je to kod tebe trajalo kada si aktivno igrao. Koliko dugo ti je trebalo, ajme, jer se to zbilja jučer dogodilo, znaš, kada si prespavao noć i onda ajde, idemo dalje, idemo dalje. Kad si u Hrvatskoj, onda je od pobjede radimo da smo prvaci svijeta, svemira, svega, a od poraza padamo nevjerovatno. Takvu depresiju padamo da ništa ne valja, ništa nije dobro. To je ono nevjerovatno. I onda sam otišao van, otišao sam u Njemačku i to sam u Njemačkoj doživio da poslije poraza sjednem, Dumnjak i ja smo bili, smo zajedno otišli u klub i u Hamburg. I sad ono, on i ja se gledamo, pa kak smo zgubili, šta, mi se propitujemo. S druge strane, vidiš šest igrača, dobro, poraz je, šta sad, idemo dalje, glava gore, sutra je novi dan. Ne kažem, kak sutra je novi dan, ne može biti sutra novi dan, mi smo izgubili. A kad pogledaš, stvarno sutra je novi dan, jer prekosutra već imaš novu utakmicu. Znači, nemaš vremena za plakanje, nego što prije da se oporaviš i da se spremiš za ono što te čeka dalje. Znači, nema sad tu vremena, 7 dana da ću ja, joj, šta sam, i vrtit film, jesam trebao ovo ovako ili smo mogli ono onako. Ne. Nego se što bolje oporaviti, što prije zaboraviti i idemo dalje. Idemo dalje. To je samo jedna utakmica u nizu koja nam dolazi. A mi, kod nas su sve povijesne. To je problem što su kod nas svaka utakmica koja se igra, to je povijesna. Povijesna je za ovo, povijesna je za ono. I normalno da onda dolazi do toga da oplakujemo sve po 10 dana. Puno to znači. Ja možda mogu evo reći ovako ime svih kao glas naroda, jer i tako su nam, nije nam baš lako i zahvalno živjeti, jel da, puno puta i mnogim ljudima ove zemlje, i onda nekakvo sreću znamo možda gotovo i cijelu preusmjeriti, jel da, na taj poseban dan kada smo zaista ponosni da jedna tako mala zemlja postigne velike rezultate. Ja mislim da je to možda... Naša zemlja jako je lijepa. Ma najljepša. Ja ne bi mijenio za ništa, ja ne bi mijenio moj grad za ništa. I stvarno možemo živjeti jako lijepo. Uh-huh. Možemo živjeti jako lijepo. Živimo sigurno, prije svega, sigurno nam je, s obzirom na mjesta gdje sam ja živio i na Hrvatsku, mi smo jako sigurna zemlja. Uh-huh. Znači, nama se djeca sama igraju na cesti. Uh-huh. Što u Francuskoj je, u Parizu je gotovo nemoguće vidjeti. Zemlja s toliko mogućnosti, ali mi smo sami sebi na kraju najveći neprijatelji. Mm-hmm. Sami sebi uništavamo onu našu ljepotu. Ali opet, ja ne bih mijenio za ništa. Tako je. Domovina u srcu i na terenu. Sudija, prođi, kući, dođi, to je uvijek bilo i bit će. Tako je. Igore, evo i sam si nekoliko puta spomenuo koliko ti je od samih početaka bila bitna, a vjerujem da jest mnogim pravim profesionalnim sportašima, podrška obitelji. I dok si bio dijete, i oca i majke, a onda kasnije naravno i sada znamo da je to naravno tvoja obitelj, supruga i djeca. Pa mislim da ne samo u sportu, ni jednom bilo kojem poslu drugom, ako nemaš podršku obitelji, da ti je teško. I ja sam imao tu sreću da hvala Bogu, imao sam veliku podršku u samim početcima od svojih roditelja. Na kraju je tu bila moja supruga sa naše dvoje prekrasne djece. I to je ono što te danas gura prema naprijed. Jer ima dana kad dođeš kući, kad ti se svega napuni preko glave, toliko problema i ko će drugi nego djeca, žena sjest uz tebe, i kad je najgore, i kad ti ide loše,
I kad ništa ne valja što radiš, oni i dalje misle da si ti najbolji i ti si najbolji za njih. I onda shvatiš u biti da ti je to najbitnije u životu. Uh-huh. A sve ostalo je... Nećemo reći prolazno, ali... tako nekako. Ali ono što zaista ostaje, evo, to je ta vrijednost i ljepota obitelji i obiteljskog mirnog života. Znam da si u velikim obavezama i zaista ti hvala što si nam došao. Mogu te, vjerujem, pitati i čime se sada baviš? Znam da si i stalno u Hrvatskom rukometnom savezu. Ako smijemo evo znati, što točno sada radiš? Nije tajna. Nije, dobro. Nije tajna. Pa sad sam trenutno, bio sam sportski direktor za sve muške kategorije. Sad sam uglavnom se bavim sa mladim selekcijama. Uh-huh. Znači, od mlađih kadeta do juniora, od regionalnih suradnika koje sad stvaramo. I puno je posla, ali uživam u tome, stvarno volim taj posao. Ja učim, oni uče od mene i svi zajedno učimo i svi zajedno radimo na tome da danas, sutra rukomet ostane još uvijek ono što je u samom vrhu, u samom svjetskom vrhu i da ono što je najbitnije na kraju, da djeca se bave sportom. To je ono što ja gledam, a hoće li biti vrhunski igrači, hoće li biti samo prolaznici, nije bitno, bitno je da se bave sportom. Jer na mladima svijet ostaje. Tako je. Igore, evo, tu je naš spomenar. Ti jesi ta generacija kada su se pisali... Ja nisam pisao spomenar. Nisu, to su mi već rekli gosti. Pa zašto? Pa to su uglavnom djevojčice. Gurale simpatiji, znaš, pa daj mi nešto ispuni. Ali dobro, bile su tu razne rubrike. Između ostaloga, znam da je bila omiljeni sportaš. Evo, možda ipak jedan tvoj sportski uzor kojem se zbog nečeg na neki način ovako i diviš. Pa, ima ih puno. Uh-huh. Ima ih puno. Svima nama je Dražen Petrović bio pojam jednog sportaša. Ja sam volio nogomet, danas volim nogomet. Za mene je bio Zvone Boban, je bio to što je i danas. Znači, u svom poslu vrhunski. Pa kasnije Toni Kukoč, Dino Rađa, Goran Ivanišević. Stvarno puno sportaša. Koja nam je dala tako puno sportaša i stvarno od svakoga u datom trenutku sam nešto i pokupio i naučio i čuo i vidio i dan danas tako radim. Gdje danas imamo jednog gdje mu se ja stvarno divim i za mene možda jedan od najvećih naših, a to je Luka Modrić koji... Samo uzmemo onu listu Ronaldo, Messi, Ronaldo, sad ne znam točno kako išao redoslijed i onda vidite Luka Modrić, Hrvatska. Pa to je nešto nevjerovatno. Mi nismo svjesni šta mi imamo u našoj kući, šta mi imamo. To je dečko koji 10 godina igra u najboljem klubu na svijetu, kraljevski klub Real Madrid. Dečko koji je kapetan tog istog kluba, koji je nosio hrvatsku nogometnu reprezentaciju, koji je toliko toga dobrog napravio za Hrvatsku, pa i mimo sporta, to je nešto nevjerovatno. To je nešto nevjerovatno i ja mu se divim. Ja mu se divim i ja mu samo mogu reći jedno veliko hvala. Eto, to mogu reći. Zato što svi mi možemo puno naučiti od Luke Modrića. Igor, evo, lijepo si to i rekao. Jedna velika hvala našem Luki, ali naravno zahvaljujemo puno, puno i tebi, evo, u ime svih naših gledatelja i moje osobno, što si nam danas bio gost, što si nas zaista na jedan lijepi, topao i sportski način evo, proveo kroz svijet rukometa i više od toga i kroz sve pobjede. Neću reći poraze jer smo vidjeli da je u stvari samo poraz puno puta pravi put ka pobjedi. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala puno. Evo, zamolit ću te samo za uspomenu da imamo i još jedan tvoj kaubojski brzi potpis, a onda te puštamo. Može. I dok je ljubim kao more njeno tijelo, po
stranstvima gdje si, pjevaju o ljubavi. Emisiji Otvori spomenar želim puno uspjeha i pobjeda u nadolazećim emisijama. Od srca vam želi Igor Vori. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala.